onako kako treba progovarati glavni grad svih Hrvata. A to što se evo čuje, dva, tri glasa, vratite nam Dinamo. Hoćete? Vratili smo. Vratili smo. Čujte i počujte. Vratili smo, ne vratili, nego uskrsili Hrvatsku. Uskrsili onu Hrvatsku koju su oni koji su proglasili Dinamo htjeli zatrti do sva vremena. A mi smo vratili i Hašk, i građanski, i Dinamo, i sve ono što je bilo pozitivno u hrvatskoj povijesti i u hrvatskom športu. A vi, dragi mladići, koji ne znate to, ili koji ste instrument nekakvih provokatora, znate ko gdje ima Dinamo? Dinamo ima danas u Čupriji, u Srbiji, i u Pančevu. Hoćete li opet to jedinstvo sa njima? Prema tome, ne nasjedajte provokatorima. Imamo mi sveto ime Hrvatsko i sve ono sveto što je u povijesti Hrvatske bilo. A nikada više nećemo dopustiti nikakve gluposti kao što su Dinamo, kao što su Jugoslavija, kao što su Balkan. Od prvog dana uspostave demokratske Hrvatske išli smo zatim da stvorimo normalne prilike u nogometu, znači da smanjimo profesionalizam, da u Hrvatskoj imamo dva velika kluba za Europu. Ne možemo imati svih 10-12 profesionalnih, ali Kroaciju i Hajduk recimo možemo imati tako jake klubove koji će ući i ostati Europu. I Kroacija je nastavak onoga što je Dinamo bio, što je bio građanski, što je bio Hašk. Tu imamo par desetaka ili stotina mladića koji ne shvaćaju kad viču Dinamo, vratite sve to ime Dinamo, da je to najobična glupost. Jer i danas u Europi ima u europskim natjecanjima jedno četiri Dinama kao ostatak bolševičkog komunizma, kao ostatak diktata iz Moskve.